Ustrajnost u molitvi. Koliko god bio genijalan glazbenik Wolfgang Amadeus Mozart, ipak je morao uporno vježbati sviranje klavira. Nema sumnje da je bio izvanredno nadaren, ali njegov bi talenat se ugasio da nije svakodnevno marljivo vježbao. Svirao je svakoga dana i tako se vježbao. Opisao je to riječima: ako jedan dan ne vježbam, ja ću to zapazit. Ako dva dana ne vježbam, zapazit će to moji prijatelji, a ne vježbam li pak tri dana, zapazit će publika. Ovu Mozartovu izjavu moguće je primijeniti na molitvu. Bio ti papa, svećenik ili vjernik laik, pozvan si moliti svaki dan još više i više. To vrijedi za sve kršćane kad je u pitanju molitva. Moraš se svakoga dana iznova vježbati u molitvi. Ako ne molim jedan dan, zapazit će Bog. Ako ne molim dva dana, zapazit ću ja. Ako ne molim tri dana, to će osjetiti moji ukućani. Vidjet će moju nervozu i osjetiti prazninu. Nije dovoljno biti kršćanin samo na papiru, jer tek molitvom postaješ istinski kršćanin. Stoga neumorno ustraj u molitvi. Duhovna suhoća. Nitko nije tako duboko promišljao o križu kao sveta Edith Stein. Ova izvanredna žena prošla je svoj put obraćenja od ateizma, kršćanstva, preko redovništva pa sve do samog mučeništva u koncentracijskom logoru. Karmeličanka je proučavala pravu znanost, a to je znanost križa. Edith potiče kršćane da se zagledaju u križ. Križ je zapravo izvor poniznosti, jer to suho drvo ne sadrži nikakvu ljepotu, a upravo te to drvo suhoće uči važnoj lekciji i pomaže u duhovnoj suhoći. Duhovna suhoća velika je prilika za tebe, kršćanine. Iako se mnogi vjernici žale na duhovnu suhoću, zapravo je taj trenutak svojevrsni kairos, odnosno povlašteno vrijeme za tebe, za mene, za nas. Sveta Edith kaže kako duša u suhoći i praznini postaje poniznijom. Tvoja oholost iščezava kada u sebi više ne nalazi ničega što bi joj davalo povoda da bližnje gleda s visoka. Poniznost je mjesto s kojeg najbolje vidiš ovaj svijet, ali i sve ljude. Poniznost je zvjezdarnica odakle ćeš vidjeti najljepše zvijezde u svim svojim noćima suhoće. Kršćani, ljudi koji donose promjenu. Mi, kršćani, se uvijek moramo kretati. Ne smijemo se ukopavati u jedno mjesto. Ako se ukopa, kršćanin zapravo umire. Mi smo ljudi puta i kretanja. Kršćani danas odviše čekaju promjene koje svijet donosi, a oni bi zapravo trebali donositi promjene koje će svijet prihvatiti. Danas je na snazi obrnut proces. Kršćani šuteći motre kako se svijet mijenja, ali kršćanstvo oduvijek simbolizira i donosi novost. Zato se kršćani trebaju kretati da ih ne prekrije prašina prošlosti. Kršćanstvo uskoro može postati kao egipatska civilizacija. Naime, nekoć bogate i moćne Egipćane prekrio je pijesak prošlosti. Hoće li kršćanstvo jednoga dana postati samo arheološka religija ili puka iskopina? Širlansko-kanadski pisac Michel Montadier u svom dijelu Engleski pacijent, čija se radnja odvija u pustinji, donosi lijep prizor. Naime, kad se u pustinji pojavi pustinska oluja, čovjek se obavezno mora kretati, ne smije stajati. Tko stane, umrijeće. Kad staneš, pjesak se nakupi kao sve što stoji i ogradite zatrpa. Pjesak u tren oka zatrpa ono što se ne kreće.
Pojedini ljudi znaju zastati i čekati da oluja prođe, ali ona zna trajati po 6 sati, a to je više nego dovoljno da te pjesak zatrpa i uguši. Tako ni kršćani ne smiju čekati da prođu pustinske oluje, nego se moraju kretati navješćujući Krista. Ti si, kršćanine, dužan donositi promjene u svijetu, a ne dopustiti svijetu da stvara promjene u tebi.